Prepoznajete li ovaj zvuk? To je zvuk otiskivanja novca. Točnije, zvuk proizvodnje euro novčanica. Može se čuti na 11 lokacija u europodručju. Svake godine tiska se 5 do 6 milijarda novčanica, kako bi se zadovoljila potražnja i zamijenile pohabane novčanice. Novčanice se proizvode u strogo nadziranim prostorima u koje mogu ući samo ovlaštene osobe. Ondje se vodi računa o svakoj limenci boje, listu papira i komadiću otpada. Proces započinje proizvodnjom posebne vrste papira. Euro novčanice se tiskaju na papiru od čistih pamučnih vlakana. To im daje karakterističnu šuštavost i otpornost na habanje. U toj se fazi u papir ugrađuju vodeni znak i zaštitna nit visokih tehnoloških performansi. Na papir se pritiskom i vrućinom nanosi metalna folija. Na kraju proizvodnog procesa papir se reže u arke i osiguranim vozilima odvozi iz tvornica papira u tiskare. Tiskanje se sastoji od četiriju faza. Prva je faza ofsetni tisak. U toj se fazi na obje strane papira istodobno tiska višebojna pozadina. Pritom je potrebna iznimna preciznost. Sljedeća je faza sitotisak, kojim se na lica novčanica otiskuje smaragdna brojka. Sjajna boja sadržava posebne pigmente visokih tehnoloških performansi, zbog kojih brojka mijenja boju iz smaragdno-zelene u tamno-plavu kada se novčanica nakrene. Na brojci se vidi i svjetlosni efekt, odnosno svjetlost koja se miče gore-dolje. U sljedećoj fazi, tijekom dubokog tiska, boja se nanosi na papir pod velikim pritiskom. Tako nastaju slike visoke rezolucije i reljefni otisak koji se može osjetiti pod prstima duž lijevog i desnog ruba novčanice. Knjigotiskom se na naličje novčanica otiskuje serijski broj. Na svakoj novčanici jedinstvena kombinacija dvaju slova i 10 znamenki. Prvo slovo u serijskom broju označuje tiskaru u kojoj je novčanica tiskana. Ove su novčanice, na primjer, tiskane u Italiji. Otisnuti arci temeljito se pregledavaju i strojno i ručno. U svakoj proizvodnoj fazi nasumično se izdvajaju pojedinačni arci radi provjere kvalitete i pronalaženja eventualnih pogrešaka. U svakoj fazi tiskanja novčanica arci se broje. Tiskani arci potom prelaze u završni postupak. Strojevi za rezanje kirurškom preciznošću režu svežnjeve od 100 araka prvo u trake, a potom u format novčanica. Zatim slijedi automatizirana provjera kvalitete proizvoda, kako bi sve euro novčanice bile jednake bez obzira na to gdje su proizvedene. Novčanice se provjeravaju još jednom broje prije zamatanja u plastičnu foliju i urednog slaganja u kartonske spremnike, koji su malo veći od kutije za cipele. U svaku kutiju stane 10.000 novčanica. Netom tiskane euro novčanice pohranjuju se u strogo nadziranim trezorima ili se cestom, vodom ili zrakom otpremaju diljem svijeta, spremne za optjecaj. Želite li znati više o euro novčanicama? Posjetite naše mrežne stranice.